rekao, pa ima ti be Madonna i dao jiri tu Madonna Maderi osuđena. Mi smo pokrenuli inicijativu u našoj udruzi da započnemo sa samostalnim stanovanjem. Prije 3 godine kad smo provodili program prevencije i institucionalizacije, djelomično smo realizirali tu ideju. Prvo smo iznajmili kuću, a evo sada smo imali tu sreću da smo kupili kuću u kojoj trenutno organiziramo ili pripremamo se za ozbiljnu organizaciju za stambenu zajednicu u kojoj će stanovati 4 osobe. Sad trenutno je Željko jedini stanar u našoj kući. Odlično se snašao uz našu veliku podršku djelatnika udruge Zvono i uz njegovu veliku inicijativu i angažiranost. On se odlično snašao u cijeloj toj priči, živi samostalno i evo očekuje nove stanare, a u međuvremenu dolazi prije podne u našu radno-okupacijsku radionicu gdje skupa sa drugim našim korisnicima i članovima radi na našem polju začinskog i ljekovitog bilja u popodnevnim satima i u poludnevnom boravku gdje se naravno socijalizira, člane kluba samozastupnika, aktivno sudjeluje u radu kluba samozastupnika i za Željka smo prije 2 tjedna pokrenuli postupak u općinskom sudu da se Željku vrati poslovna sposobnost i da on postane član društva koji ima pravo odlučivati o sebi, o svojoj sudbini i koji će sigurno pokazati da je vrijedan poštovanja i da je vrijedan član naše zajednice. Bio van, ja mate, kavo, pivo i ono, pa gost. Žena nema župune, nema čuju. I pa menu. Ovdje i žena.